Slavna opera Trubadur Giuseppe Verzija uskoro u HNK. A kada, kako su se spremali i sve o tome reći će moja iduća gošća, ona je Josipa Bilić. Dobro jutro i dobro mi došla. Dobro jutro, hvala vam. Pa evo, ova opera Giuseppe Verdija, poznata Trubadur, proizvedena je zapravo 19. siječnja 1853. i kažu da je to vrhunsko remek djelo. Je li tome doista tako? Tome je doista tako, što ukazuje činjenica da je to jedna od najizvođenijih opera u cijelom svijetu, samim time je jedna od najpoznatijih. U njoj su psihološki zaokruženi svi likovi, svakog prate određeni motivi u glazbi, naravno po njihovim karakteristikama psihološkim, i zaista je to jedan vrhunac njegovog majstorstva, definitivno. Koliko je to izazovno za staviti na daske i koliko je izazovno za same glumce i pjevače izvoditi? Za same glumce i pjevače, odnosno oboje, da, zahtjeva veliki trud, jer zaista moraju biti, osim nenadmašno postavljeni tehnički za sam pothvat, i dobri glumci, poznavati cijelu priču koja nije nimalo jednostavna. Puno se tu miješaju ljubav, ljubomora, želja za osvetom. Dakle, nije neka površna ljubavna priča. Dapače, završava vrlo tragično. I sama priprema je trajala 2-3 mjeseca u našem slučaju. Postavljanje na scenu nije bilo, kako da kažem, toliko zahtjevno kada imate reditelja kao što je Arno Bernard, koji je imao zaista jasnu viziju toga što želi. Vrlo je to bilo, kako da kažem, lako uz njegove misli popratiti. Međutim, naravno, dok se umjetnik sam sa sobom sjedini sa rolom, treba vremena. Hoćemo samo malo ispričati sadržaj, naravno ne sve, ipak da ljudi dođu to pogledati u kazalište, ali čisto da im damo mali tizer o čemu se radi, ako možda netko nije upoznat. Dakle, evo, spoileri. Sama radnja počinje u jednoj straži zapravo vojnika, gdje časnik Ferrando, u ovom slučaju su to pjevači Siniša Štork i Luciano Batinić, počinju prepričavati tu, ajmo reći, legendu, priču o ciganki koja je spalila u lomači svoje majke dijete grofa. Naravno, to izaziva burne reakcije i možemo reći da priča skače iz gledališta jednog lika u drugi, jer kako se scene mijenjaju, tako vidimo uvid. Naprimjer, nakon toga dolazi Leonora, koja svoj pratitelj Ines, u kojoj sam ulozi ja, priča kako se zaljubila u trubadura koju je nepoznat, ali čiji glas čuje u vrtu svoje palače, svojeg dvora u kojem je odrasla. On je Manrico. Ulogu Leonore donosi Lana Kos i Sonja Šarić. A ulogu Manrica tu su Renzo Giulini i Francesco Anile. I zapravo je problem nastaje kada ljubomorni Luna, koji je također zaljubljen u Leonoru, shvati da ona ljubi Manrica. I ne mogu vam više reći, jer ću reći previše. Ja isto mislim da je ovo sasvim dovoljno da ljudi pohrle u HNK i pogledaju ovo. Znači, predstava je zapravo dinamična i vrlo brza. Koliko traje cijelo djelo? Pa, ovisno o tome, naravno, koliko se stvari pokrati, koliko dirigent odluči staviti u svoje prizorenje. Ali u principu 2,5 do 3 sata. Jesmo li spomenuli sve glumce za sada koji su još u ansamblu, ili trebamo još nekoga spomenuti, i naravno ostalu ekipu koja je radila na ovoj predstavi? Naravno, dakle, u prvom redu dirigenti. Naš direktor, maestro Motadelli, će dirigirati prve 3 ili 4 predstave, ako dobro znam. Zadnje 2 dirigira maestro Josip Šego. U ulozi grofa Lune tu je Ljubomir Puškarić i Lučan Petrean.
A u ulozi Ines je također Željka Martić. Dobro, može malo više o tvojoj ulozi? Može, dakle Ines je zapravo pratilja te dvorske dame Eleonore, koja joj je zapravo prijateljica, koja će uvijek saslušati, koja će joj dati savjet, ali koja se u prvom redu brine za nju i želi joj najbolje i zapravo strahuje od te ljubavi prema trubaduru, jer zna što sve to može donijeti. Koliko činova ima zapravo i kakva energija? Dakle, opera ima 4 čina, a energija je vrlo dinamična jer su i mjesta gdje se opera odvija vrlo egzotična. Mm-hmm. Dakle, imamo taj ciganski logor, palaču pred dvorom, nekakve tvrđave u kojoj se kasnije skrivaju Leonora i Manrico. Dakle, nema nekakve statičnosti. Zaista se svako malo prizori, atmosfera mijenja što se čuje i u glazbi. Sjajno. U Zagrebu je zapravo prvi put izvedena 1871. i to pod dirigentskom palicom Ivana Plemenitog Zajca. Kako je danas? Pa danas je... Ima li nekih promjena u odnosu na to kako je nekad to izgledalo? Pa uvijek je zanimljivo kako se postavi u režijskom smislu. Dakle, sve više tih suvremenih režija i naravno da to pruža možda neke preinake u samome odvijanju radnje. Jer svaki reditelj ima to pravo napraviti onako kako on to shvati. Na kraju krajeva i publika to shvaća na svoj način. Ja sam sretna što je ova režija zapravo klasična. Imajući sve suvremene tehnike i tako dalje, ali je u principu kostimi su klasični. To je zaista napravljeno kao jedna bajka i vjerujem da ćemo postići ovoga. Jesi li uživala u samom procesu stvaranja ove predstave? Neopisivo. Ja mislim da sam se ja osjećala kao dijete u parku. Sve mi je bilo po prvi put, pa uzimati mjere, pa idemo na muzičke probe, pa idemo na orkestralne probe, pa probati to na sceni, pa sa rekvizitima. Svi su me toliko toplo primili. Od članova zbora, od solista, od korepetitora, kostimografa, šminkera, frizerki, zaista ne mogu se na ništa žaliti. Redim. Jedan početak o kojem mislim da svaki mladi umjetnik može sanjati, ali ne mogu ni reći da su mi se snovi ostvarili jer se ovako nešto ne sanja. Ne sanja se debi sa 21 godinu, to je jednostavno baš nevjerojatno. Da, vjerujem da je, da. Pogotovo odmah u ovakvom jednom dijelu je. Pa ajmo još za kraj onda pozvati naše gledatelje kada sve mogu u HNK vidjeti ovu predstavu. Dakle, premijera je već u petak. Onda imamo prvu reprizu 25. Sve su predstave u 7:30, osim one koja je 2.3. čini mi se, ona je u 6. Zatim imamo 27. veljače također i u ožujku su to 2., 4. i 6. Sjajno. Hvala puno na gostovanju. Naravno želim prepuno gledalište HNK i uživaj u predstavi. Hvala vama na pozivu.